Poštovani gledatelji, dobra večer. Ja sam Hana Lukić i gledate vijesti Mreže TV Zagreb. Kandidat za sisačko-moslovačkog župana Ivan Celjak aktivno nastavlja izbornu kampanju i uoči drugog izbornog kruga, koji će se održati 30. svibnja. Celjak tako nastavlja obilazak cijele županije kako bi što više bio s građanima na terenu, te od njih doznao koji su najveći problemi u svakom pojedinom gradu ili općini. U sklopu kampanje Celjak je još jednom posjetio i Kutinu. Još je 8 dana do drugog kruga lokalnih izbora. Kandidati koji su u drugom krugu aktivno obilaze teren kako bi dodatno motivirali birače da ponovno izađu na birališta. Kandidat za sisačko-moslavačkog župana Ivan Celjak svoju izbornu kampanju i za drugi krug nastavlja vrlo aktivno, obilazeći cijelo područje županije. Reakcije s terena su izvrsne. Najdraže nam je razgovarati neposredno s ljudima, čuti o njihovim problemima, o preprekama, o svemu onom što ih muči, slušati njihove prijedloge kako bi poboljšali i njihov život i njihovu svakodnevnicu, ali i život u Sisačko-moslavačkoj županiji. I upravo nas njihove reakcije, povratne informacije koje dobivamo od njih su vrlo pozitivne i upravo nam njihove reakcije daju snagu i daju nam energiju za dalje da činimo sve što je u našoj moći za boljitak života u Sisačko-moslavačkoj županiji. Celjak je istaknuo kako smjer svoje kampanje u odnosu na prvi krug neće mijenjati, jer je cijelo vrijeme on isti, biti usmjeren na stvarne potrebe građana. I dalje nastavljamo razgovarati s ljudima, nastavljamo obilaziti Sisačko-moslavačku županiju, jer svaki čovjek je jednako važan i svaki grad i svaka općina je jednako važna. Kandidat za Sisačko-moslavačkog župana Ivan Celjak u Kutini je tako obišao gradsku tržnicu, što je bila prava prigoda da porazgovara ne samo s građanima Kutine, već i s brojnim poljoprivrednicima koji svoje proizvode prodaju na kutinskoj tržnici. Kandidat za župana Celjak tako je iz prve ruke dobio informacije, ali i prijedloge kako poboljšati neke stvari kada su u pitanju OPG-i i poljoprivreda. Obrtnička komora Zagreb pokrenula je promotivnu kampanju obrtničkih proizvoda i usluga pod nazivom Kupujmo obrtničko. Cilj je potaknuti građane da kupujući i konzumirajući obrtničke proizvode i djelatnosti zapravo potičemo vlastito gospodarstvo. Obrtnici su zapravo poduzetnici koji samostalno i trajno obavljaju jednu ili više dopuštenih obrtničkih gospodarskih djelatnosti. Kako bi potaknuli prodaju domaćih i obrtničkih proizvoda, Obrtnička komora Zagreb pokrenula je kampanju naziva Kupujmo obrtničko, koja će samim obrtnicima puno toga donijeti. Donijeti će samo dobroga, donijeti će dobroga svim obrtnicima, jer osnovni zadaća komore, komorskog sustava je da promoviraju obrtnike i obrtnički način rada. Danas se vidi koliko su obrtnici važni u svim segmentima. Da li je to bila proizvodnja čaša, da li je to proizvodnja nekih složenijih sklopova, da li su to zidarski radovi, da li je to građevina općenito, da li je to ugostiteljstvo. Znači, obrtnici su prisutni na svakom koraku i vrlo jednostavno. Znači, bez obrtnika ne bi bilo društva, ne bi bilo grada. Cilj kampanje je potaknuti i osvijestiti građane da korištenjem usluga obrtnika i kupujući njihove proizvode potičemo vlastito gospodarstvo, te opstanak nekih zanimanja koja su danas u izumiranju. Moramo znati da su obrtnici od 14. stoljeća sastavni dio grada Zagreba, da su od tada oni osnovali prve svoje cehove i da jednostavno su prisutni tu i dan danas. I vjerujem da ćemo tom našom kampanjom još više promovirati domaći proizvod, domaće majstore, domaće ruke. Obrtnici u Zagrebu imaju stoljetnu tradiciju. U želji da se skrene pažnja na ovu granu gospodarstva, Obrtnička komora Zagreb osmislila je kampanju koja na zanimljiv način govori o svakodnevnom životu, koliko i svjesno i nesvjesno zapravo koristimo obrtničke usluge i proizvode. Obrtnici su bili dosta pogođeni situacijom vezanom uz koronavirus, no svi se nadaju kako će ubrzo stati na noge i kako će njihova djelatnost i dalje živjeti. Znači, i oni su jako bili uskraćeni za svoje poslove i za svoj rad i ja vjerujem da ćemo sad svi krenuti početi koliko toliko normalnije živjeti i da će kolege, neću reći da će stati na noge, ali da će uspjeti polako iz klečećeg
iz klečećeg položaja dići i da će se polako ustati, da treba će sigurno 2-3-4 godine oporavka da se vratimo na ono prije što je bilo prije. Raznim poticajima omogućio se opstanak obrta i obrtnika. Kampanja će im zasigurno pomoći u ostvarenju ciljeva. U njoj sudjeluju glumci kazališta Gavela te Ćiro Blažević kao podrška svim obrtnicima. U razornom potresu koji je pogodio Banovinu, oštećen je i dom obitelji Boltužić iz Jabukovca. No zahvaljujući inicijativi Makarska rivijera i Prijatelji za Petrinju, počela je izgradnja njihova novog doma i to unatoč sporoj zakonskoj proceduri. Među obiteljima kojima su uništeni domovi u potresima koji su pogodili područje Sisačko-moslavačke županije 28. i 29. prosinca prošle godine je i obitelj Boltužić iz Jabukovca nedaleko od Petrinje. No zahvaljujući volonterima okupljenima u inicijativi Makarska rivijera i Prijatelji za Petrinju, počela je izgradnja njihovog novog doma. Želim reći da su svi kolege koji su sudjelovali u izradi projektne dokumentacije kompletno glavnog projekta kao i geomehaničkih radova, geodetskih, svi su ovdje nastupili zapravo kao volonteri, kao donatori. Tako da je cijeli projekt zapravo samo nastavak priče sa našim kolegama iz Makarske koji su započeli cijelu akciju. Priča je započela zapravo spontano i jednostavno, obzirom da sam ja radila legalizaciju kuće koja je srušena, koja je nekad postojala. Oni su u potrazi zapravo za tom postojećom dokumentacijom došli do mene i kada sam čula cijelu tu priču i tu njihovu dobru volju, bila sam oduševljena. Jednostavno sam rekla, ako su oni bili spremni organizirati sve ovo i spremni su jednoj obitelji cijelu kuću novu sagraditi, pa kako onda ja ne bih sudjelovala na način da projektiram, da vodim projekt i sve ostalo čime mogu kao ovlašteni arhitekt pomoći. Projektnu dokumentaciju, kaže, prijavili su temeljem Zakona o izgradnji, članka 129, a to je gradnja u katastrofama, zato što je to jedini način na koji smo mogli u ovim uvjetima prijaviti. Tako da je sve zakonito, stvorili smo uvjete da izvođač radova može na zakonit način početi raditi temeljem glavnih projekata. I evo, ovo je sada rezultat. Došli smo danas do prve ploče, zapravo, evo, prizemlje je gotovo, kuća raste. Ovo je u stvari izuzetno pohvalno i ovdje moram dati svoje poštovanje prema dragim prijateljima iz Makarske, našim dragim Dalmatincima, svima vama koji ste dali jedan po meni doprinos, pružili tu ruku dobrote, gdje gledajući tu humanost i sve ostalo što prolazi kroz grad Petrinju, moramo reći jedno veliko hvala. U stvari pokazujete nešto što je velika odgovornost. I grad Petrinja, nakon razgovora s obitelji Boltužić, pomoći će oko uređenja interijera i eksterijera, najavio je Dumbović. Šta god bude trebalo, tako da to bude jedna dobra sinergija dobrote. Nažalost, ono što mogu reći, da su ovo prvi objekti u gradu Petrinji i u Sisačko-moslavačkoj županiji koji se rade. Imamo još dosta donatora, imamo još dobri ljudi koji nisu vezani samo za Hrvatsku, njima svima hvala. Međutim, moramo reći da i ovdje, da ovdje gradimo preko jedne humanitarne organizacije austrijske, 50 drvenih kuća. Kontejneri su nam dobrodošli, rekao je Dumbović, no oni su tek prva faza. Međutim, kontejneri nisu za ljude, kontejneri su za robu. Evo, to treba naglašavati i naći rješenje i izlaz za ono što je izuzetno važno reći. A ovdje ljudi žive, ovdje ljudi rade, ovdje su ljudi obiteljski poljoprivredni gospodarstvenici i ovdje imamo na kraju određene proizvode, a ti proizvodi imaju ono što je najvažnije, svoju ekološku markicu. I ovdje kad dođete na Baniju, vjerujte mi da ćete uvijek biti ponuđeni sa poznatim banijskim gostoprimstvom. Obitelj Boltužić dobit će veće objekte od onoga što zakon predviđa, projektirane po najnovijim standardima i funkcionalne za obitelj koja se bavi poljoprivredom. U Jasenovcu je održana konferencija projekta Ruke koje mogu sve. Riječ je o projektu putem kojeg je zaposleno 40 žena koje se brinu za 240 starijih osoba na području Lipika, Novske, Jasenovca i Kutine. Zahvaljujući projektu Ruke mogu sve, na području Lipika, Novske, Jasenovca i Kutine 41 zaposlenih žena dobilo priliku za posao. Radi se naime o poslovima brige i njege nad 240 korisnika. Nositelj projekta je lokalna akcijska grupa Zeleni trokut, a partneri su Hrvatski zavod za zapošljavanje i ispostave Kutina i Požega, te
te centri za socijalnu skrb Novska i Pakrac. Iz grada Novske imamo 22 djelatnice koje skrbe o 132 krajnja korisnika. Općina Jasenovac ima 15 zaposlenih djelatnica koji će skrbiti o 90 krajnjih korisnika. Grad Lipik ima jednu zaposlenicu koja skrbi o 6 krajnjih korisnika i naselje Janja Lipa 12 krajnjih korisnika. Osigurati 40 novih radnih mjesta za vas 40 žena s područja Laga velika je stvar. Još je veća stvar dati podršku i pomoć u kući za 240 starijih naših sugrađana. Mislim da i ta gospodarska komponenta gdje se vama osigurava, pa makar i na kratko vrijeme od godinu dana, jedna financijska koliko toliko sigurnost i podrška, zapravo još veći učinak je onaj socijalni. Zajednička zadaća svi u nas je ovo što je upravo i rečeno, pomoć svima onima kojima je potrebna pomoć. Teško je reći i definirati posao koji vi radite, jer svaki korisnik je individualna osoba i vi pružate pomoć toj osobi ono što njoj trenutno treba. Inače, vrijednost projekta je 3.700.000 kuna. 85% sredstava osigurano je putem Europskog socijalnog fonda, a 15% čine sredstva državnog proračuna. Na području općine Križ trenutno se asfaltira prometnica koja prolazi kroz naselje Gornji Prnjavorec prema Šušnjarima. Tim radovima, novim asfaltom, presući će se 140 metara prometnice. Vrijednost radova je 620.000 kuna, u čijem sufinanciranju sudjeluje i Zagrebačka županija. Na području općine Križ ovih je dana nastavljeno asfaltiranje planiranih prometnica. Ovaj put na redu su asfalterski radovi prometnice koja prolazi kroz naselje Gornji Prnjarovec prema naselju Šušnjari. Mi rješavamo ceste, da li županijske ili nerazvrstane, prema nekom redoslijedu prioriteta. Tako da ovog puta se možemo pohvaliti sa 1,400 km, dakle ukupno ceste, dionice i županijske ceste u Gornjem Prnjarovcu, dakle to je spoj Križa kroz Gornji Prnjarovec i naselja Šušnjari. Vrijednost tih radova je 620.000 kuna s PDV-om, što će najvećim dijelom financirati sama općina. No za te radove dobivena je subvencija Zagrebačke županije u vrijednosti od 250.000 kuna, istaknuo je načelnik Magdić. Koje će se prometnice još asfaltirati ove godine, ovisit će o ostvarenim subvencijama iz drugih izvora, dodao je Magdić. Jer ćemo zapravo vidjeti postoji li opcija da dobijemo još koje su financiranje za koju cestu, s obzirom da asfalt zapravo najskuplja stavka u jednu najizdašnije za financiranje, pa samim time dakle, tražimo sve izvore gdje nam mogu skočiti, a ovisno o tome ćemo vidjeti da li će do kraja godine biti još koje asfaltiranje. Ono što evo sa ponosom mogu reći, dakle da evo i protekle 4 godine na vlasti, dakle preko 5 milijuna kuna izdvojeno za ceste, ceste koje jel vape za asfaltom više desetljeća. Recimo kako će promet dionicom ceste kroz Gornji Prnjarovec za vrijeme trajanja radova uglavnom biti onemogućen, te će se regulirati prometnom signalizacijom. Stanovnici se pak mole za razumijevanje za vrijeme trajanja radova. Slijedi pregled kratkih vijesti. Grad Sisak postaje prvi grad u Hrvatskoj koji sudjeluje u europskom projektu kojemu je cilj poboljšati energetsku učinkovitost u školskim kuhinjama putem mjerenja potrošnje energije aparata u kuhinji i edukacije osoblja. Projekt je pokrenut na inicijativu gradonačelnice Kristine Ikić-Baniček sa željom da se uz osiguranje učenicima zdravih obroka kroz projekt Healthy Meal Standard poboljša energetska učinkovitost školskih kuhinja, što u konačnici znači višestruku uštedu i manji utjecaj na klimatske promjene. Uređaji za mjerenje potrošnje energije u kuhinji postavljeni su već u osnovnoj školi 22. lipnja. Prema podacima Hrvatskog zavoda za zapošljavanje područnih ureda u Sisku i Kutini, krajem travnja registrirano je 8.225 nezaposlenih osoba. Na mjesečnoj razini to je pad nezaposlenosti za 4,9%, dok je na godišnjoj razini nezaposlenost smanjena za 13,4%. Od ukupnog broja nezaposlenih osoba u Sisačko-moslavačkoj županiji, najveći broj nezaposlenih je u Sisku, 2.437 osoba, dok je u Kutini bez posla 1.001 osoba. Tijekom travnja u evidenciju nezaposlenih novoprijavljene su ukupno 484 osobe, a najviše osoba je došlo iz prerađivačke industrije.
Grad Kutina ove godine planira dodijeliti koncesiju za obavljanje dimnjačarskih poslova. Koncesija će se dodijeliti za razdoblje od 5 godina, to jest od 2021. do 2026. godine. Odabiru najpovoljnijeg koncesionara po raspisivanju natječaja odlučivat će novo imenovano stručno povjerenstvo u sastavu Martina Juretić-Bedeković, Hrvoje Krmelić i Mladen Lisak. Podsjetimo kako je Kutina prošle godine iznenada ostala bez dugogodišnjeg koncesionara za dimnjačarske usluge, no imala je sreće da se brzo uspio pronaći novi koncesionar koji je bio spreman preuzeti taj posao. Grad Novska s 400 tisuća kuna ove će godine pomoći i potrebne radove na dva sakralna objekta na području Novske. Riječ je o radovima koje su vjerske zajednice prijavile na javni poziv grada o dodjeli sredstava vjerskim zajednicama. Župa Blaženog Alojzija Stepinca tako će dobiti 150 tisuća kuna za postavljanje fasade na tamošnjem pastoralnom centru, dok će župa Svetog Luke Evanđeliste dobiti 250 tisuća kuna za rekonstrukciju i obnovu svoje župne crkve. Iako to nije ni približno pred pandemijskim vremenima, dolazak turista u Slunj, posebno u Rastoke, makar i na kapaljku, uljeva optimizam. Uz razgledavanje i gastronomiju, pruža im se i mogućnost raftinga. Bilo pojedinačno, bilo u manjim skupinama, turisti navješćuju kako su strah i opasnost od koronavirusa popustili, kako žele doživjeti ovu destinaciju za čije su ljepote čuli, ali je do sada nisu posjetili. Došli smo u obiš Plitvička jezera, pa smo usput došli posjetiti Rastoke. Vidjeli smo slike da je priroda predivna i tak smo se odlučili na ovo. U svakom slučaju lijepo i vrijedi, isplati se. Išli smo do Plitvica kad je kako je doba korone malo da idemo u prirodu i odlučili smo navratiti ovdje s obzirom da nam je usput i čuli smo da je jako lijepo i stvarno je. Ali Rastoke i Slunj pružaju doživljaj turizma iz njegove atraktivne, nezaboravne i ne baš uvijek uobičajene strane. To je mogućnost raftinga i kanuinga, osim u ovom kanjonu Korane u kojega se slijeva kroz desetke manjih ili većih slapova Slunčica i na rijeci Mrežnici. Doživjeti rijeku Sanje kao da si dio rijeke je nešto drugačije. Kad gledate rijeku ovako nekad se nešto čini malim, mali val, mala rola, mali slap, ali kad se tamo to je zapravo puno veće i puno pršće ti u lice i jednostavno drugačiji osjet, to se ne može baš riječima opisati, to se mora doživjeti, jer teško je to nekome objasniti. Iako se čini opasno, često uz dobru ekipu ili stručne vodiče, opasnost je nikakva, jer na sekcije koje se voze u raftingu i kajaku su uglavnom komercijalne do klase 3, što su većina naših rijeka, osim baš po nekom visokom vodostaju. Rastokama i mogućnošću raftinga i kanuinga posebno su oduševljeni mladi, stanovnici toga grada kojima su se njegove rijeke, kako to kaže narod, zavukle pod kožu. Tin se jednom prilikom spustio niz desetak metara visoki buk, najviši i najveći slap u Rastokama. A osjećaj prije slapa, prije samog spusta je potpuni adrenalin. Teško uopće skoncentrirati se i razmišljati što će se desiti poslije, ali eto, mladi smo i svi misle da smo ludi, pa nam to problematika i sve posljedice nisu bile u glavi. Prvo je išao Antonio, ja sam ga čekao dolje u kanjonu, bio sam u safety. Nakon što se on spustio, ja sam otišao iznad slapa, kad smo sve provjerili i ništa. Sjeo sam u kajak, opet sam razmislio, sigurno to hoću. I kad sam 100% bio siguran, spustio sam se na slap i na svu sreću sve prošlo super. Rastoke tako turistima nude, osim gastronomije i razgledavanja naselja i prastarih vodenica, i avanturu veslanje u zapljenjenom kanjonu Korane, ali i niz drugih doživljaja zbog kojih su, na primjer, prije pandemije među najbrojnijima bili gosti iz Dalekog Istoka. Od plastičnog smeća koje su ulovile ribarske mreže, studenti Akademije likovnih umjetnosti u Zagrebu napravili su skulpturu, plastičnu morsku kornjaču. Putujuća skulptura podsjetnike kako svakog dana u naša mora bacimo oko 8 milijuna komada plastike.
Ko bi rekao da smeće može biti umjetnost, i to umjetnost s moćnom porukom. Plastičnu kornjaču napravljenu od ribarskih mreža i komada plastike izvađenih iz našega mora izradilo je 13 studentskih ruku na Akademiji likovnih umjetnosti. Pod budnim okom profesora Danka Friščića i akademske kiparice Manuele Pauk. Plastičnu morsku kornjaču smo napravili zapravo zato što smo htjeli podići svijest o zagađenju mora plastičnim otpadom. Taj otpad se na kraju često pretvara u mikroplastiku i mi ga na kraju isto jedemo i na taj način si uništavamo zdravlje. Tako da to motivacija bila podignuti svijest građana o zagađenju mora i potaknuti ih da koriste manje plastike u svom svakodnevnom životu. Studenti su skulpturu izrađivali čak 3 tjedna. Jako zanimljivo, jako lijepo iskustvo i najviše što mi je zanimljivo, pošto sam akademski student, baratanje sa novim materijalima i upoznavanje i davanje daljnjih ideja što bi možda ja nekad u svojim radovima dalje iskoristila. Projekt je napravljen u suradnji s udrugom OACM, koja svoje djelovanje je posvetila čistoći morskih voda i održavanju kvalitete mora. To je ogromna kornjača, ona ima 7 metara i ona je cijela napravljena od otpadne plastike. To je zapravo jedna kap te plastike. Ta plastika se nalazi svugdje. Ako se vozite, na primjer, kroz Bosnu prema Sarajevu, onda vidite onako da su jezera prekrivena tom plastikom. I mislim da ljudima općenito nedostaje ta svijest o tome koliko se toga nalazi i nevidljivo ispod površine i koje efekte to izaziva. Pa smo sa tim, što je nekako ogromno iz naše perspektive ljudi, ogromne veličine ta skulptura, htjeli smo pokazati koliko te plastike zapravo ima okolo nas, da mi ne primjećujemo. U nadi kako bi osvijestila svoju poruku, kornjača je krenula na put po lijepoj našoj. Trenutno je kornjača u Varaždinu, kasnije se planira biti u Vukovaru i dalje po čitavoj Hrvatskoj. U scenariju gdje će se stvari nastaviti ovako kako idu sada, očekuje se da će ocean do 2025. godine sadržavati 1 tonu plastike na svake 3 tone ribe, a do 2050. godine moglo bi težinski biti više plastike no riba. Stoga, ako već niste, krajnje je vrijeme da uporabu plastike svedete na minimum i krenete redovito reciklirati. Došli smo do kraja današnjih vijesti. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Ostanite s nama i pogledajte još vremensku prognozu. Želim vam ugodan vikend.